Ovaj grad odavno nije kao što je nekada bio. Na ulici sretnem voštane figure, smijeh se u mraku skrio. Djeca idu maskiranih lica, gledaju siroti u dlanove svoje. Neko im je ukrao radost, igre iz djetinstva više ne postoje. Izgubile se svjetlosne boje, znaš. Niko više ništa nema. Al ne damo ovo svoje. Vrag krčmi ovaj grad, nosi ga ispod šešira. Gledam ludost drugi ljudi. Ovdje nikad nema mira. Dok je vrijeme, kreni, ajde, kreni dalje. Živi od dragih sjećanja. Treba proći i vremena. Ja mislim da ostanem, ali svjetlost me mami. Svjesno vidim da zaostajem. Odlično plivam u tami. Moj grad, Dejan Kasalo.